Naša ekipa iz Posavine provjerila je kako funkcioniše granični prijelaz u Orašju na kojem nema pograničnog karantina. Lokalna policija ima pune ruke posla, a bit će ga i više kako se bliže uskršnji praznici. Za razliku od frekventnih graničnih prijelaza, ovo je granični prijelaz na kojem ne postoji karantena. Policija na području federalnog dijela Posavine ima pune ruke posla i prati svakoga tko pređe granicu do mjesta samoizolacije. Od graničnog prijelaza Orašje je sada stvorio jedan lijevak preko kojeg ulaze svi oni koji ne žele ići u posebne karantene i imati posebne tretmane na graničnim prijelazima u Šamcu, Brodu i Gradiški. I to nam evo, pogotovo vikendom, pravi problem. Ako se radi o našem mještaninu Županije Posavske, osobu ili osobe pratimo izravno na adresu koju je on naveo na rješenju o samoizolaciji, adresu prebivališta, a ukoliko se radi o osobama koje stanuju izvan našeg prostora, pratimo do granice entiteta gdje ih preuzimaju vozila civilne zaštite. Do sad su zabilježena 442 prelaska vozila s više od 800 osoba i svaki dan je više prelazaka. Jutrošnji podatak da smo ih proveli 62 pratnje, što znači da mi ne možemo spriječiti ulazak osobama koji imaju prebivalište na prostoru Bosne i Hercegovine. Mi možemo spriječiti ulazak strancima koji to prebivalište nemaju. Od danas je Hrvatska zatvorila i sve pogranične prijelaze s Bosnom i Hercegovinom, pa se očekuje dodatni pritisak na lokalnu policiju zbog sve većeg broja prelazaka na graničnom prijelazu u Orašju. MUP kantona 10 bogatiji je za 47 mladih policajaca koji su zakletvu položili